Ma da, nemam puno. Stjepan Tomić iz Splita, Ivan Brajević iz Splita, Marijana Udovica iz Splita, Kalniković Kovale također iz Splita, Frane Bolan iz Splita, Košter Filip iz Splita, Marija Vilenik iz Splita i Josip Lubina iz Rudovića. Ja već 8 godina idem u školu, a nemam pojma koji su ljudi iz Ploča. Ma kako ne znaš, pa to su ti dobročinitelji. Kako misliš dobročinitelji? Oni su platili za izgradnju ove zgrade, koja je poslije postala dom za napuštenu djecu. Nešto mi je poznato ovog prezime Martinis Marči. Ma di si čula za njega? Koliko se ja sjećam, profesorica iz povijesti spominjala je tu obitelj. Da je najzaslužnija za izgradnju ove zgrade. Dobro se sjećaš, ali ne čitati se Martinis Marč, nego Martinis Mark. To su bratorica braća iz Splita koja su svu svoju imovinu ostavila siromasima, još ih niko nije namašio po tom pitanju. Odakle su bili ti Martinis Marči? Ma šupantit, nije Marči nego Marki, inače su bili s Bola na braću, a kod mene našao ti imali su dvorac. Baš su bili zakon ti Martinis Marki. Napokon!